Zdravo svima i dobrodošli u Samrinu kuhinju. Sigurno sam da svi volite cheesecake, a danas upravo pravimo taj kolač ili tortu, a potrebno vam je minimalno sastojaka i što je najbitnije, ovaj kolač ili torta se pravi bez pečenja. Detaljan popis sastojaka nalazit će se u opisu videa. Dakle, prvo pravim koru i u zdjelu dodajem 2 mljevene plazme, zatim dodajem 200 ml mlijeka i na kraju jednu čašu od 200 ml kiselog vrhnja. To dobro sjedinim i to su 3 sastojka koja su potrebna za koru. Koristila sam običnu kašiku da sjedinim ove sastojke i na kraju sam to lijepo dodatno sjedinila rukom. Smjesu prebacujem u kalup. Kalup sam prethodno malo premazala maslacem i sada prstima oblikujem smjesu po kalupu, odnosno raspoređujem ravnomjerno po kalupu, kao što možete vidjeti na videu. Dalje što slijedi jeste priprema fila. U zdjelu dodajem 500 ml tečnog vrhnja ili tečnog šlaga, ili slatkog vrhnja. To dobro umutim mikserom. Dakle, ovaj recept je jako jednostavan, bez želatine, bez priliva, bilo čega, samo osnovni sastojci. Sa strane u zdjelu dodajem 200 g krem sira, ja sam u ovom slučaju koristila ovaj krem i film je ispao super. Zatim dodajem jednu čašu od 200 ml šećera u prahu i ta dva sastojka dobro sjedinim kašiku. Prije nego što ih dodam tamo u šlag koji sam umutila. Zatim, ono što je još potrebno uraditi jeste u zdjelu dodati 2 šlag kreme i umutiti sa 200 ml mlijeka. Dakle, ovdje imamo 2 šlag kreme, u jednoj zdjeli imamo tečni šlag ili slatko vrhnje i u trećoj zdjeli imamo vaj krem ili krem sir sa šećerom u prahu. Nakon što sam umutila šlag kreme, možete vidjeti strukturu, u to dodajem krem sir ili vaj krem sa šećerom u prahu. Malo sam to umutila mikserom. I na kraju u to dodajem umućeni tečni šlag ili slatko vrhnje. Fil će biti dovoljno čvrst nakon što stoji u frižideru, tako da nema potrebe dodavati želatin, gustin ili nešto drugo. Dakle, sada ove sastojke dobro sjedinim. Prvo sam to radila malo mikserom, a zatim sam završila sa kašikom. Evo, opet sam tu malo bolje sjedinila mikserom. Dobit ćete fil koji je jako ukusan i kremast. Na videu možete vidjeti kako izgleda struktura fila. Dakle, sada fil dodajem u kalup preko
kori. Kalup je promjera 32 cm. Fil lijepo rasporedim sa ovom silikonskom kašikom. Ovaj kolač ili torta zaista se priprema jako brzo. Potrebno vam je svega pola sata. Nema pečenja, nema puno sastojaka, a na kraju će ukus biti baš odličan. Možete vidjeti kako je fil kremast. Na kraju dakle pripremam preliv. Ja sam koristila jagode, vi možete koristiti bilo koje drugo voće. Dodajem 3 ili 4 kašike šećera. Tu sam dakle pustila da se zagrije i na kraju sam sa štapnim mikserom usitnila jagode. Sada dodajem 3 kašike gustina i malo vode kako bi mi se te jagode ili priliv dovoljno stisnuo. Dodala sam 3 kašike vode i 3 kašike gustina. To sam dobro sjedinila prije nego što sam dodala u jagode. Evo sada to dodajem u jagode i nakon što to prokuha, priliv je spreman. Naravno ostavit ću priliv da se ohladi prije nego što ga dodam tamo na kolač, odnosno preko fila. Priliv se ohladio i evo sad ga dodajemo. To je to. Obavezno probajte ovaj recept, javite mi vaše utiske. Vjerujem da će vam se svidjeti. Pišite mi u komentarima da li vam se svidio. Hvala vam na gledanju videa, pretplatite se na moj kanal i do sljedećeg puta. Prijatno!